Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Kolibris. Dugo se nismo bavili fotografijom u emisiji Kolibris i postoji dobar razlog zašto je tome tako. Naime, danas se svatko tko ima malo bolji mobitel ili fotoaparat naziva fotografom. No svi znamo da je to daleko od istine. Stoga goste iz područja fotografije pomno biramo kako bi vam predstavili kvalitetne autore i njihove opuse. U skladu sa svime rečenim, danas smo ugostili Maksa Juhaza. Maksa ću predstaviti odlomkom iz teksta koji sam u njegovom radu napisala još 2015. godine. Upotrebom klasičnog fotoaparata na film i ručnom izradom crno-bijele fotografije, Maks Juhas bilježi iskrenost i ogoljenost motiva uhvaćenog u trenutku koji ističe posebnost viđenog. Pronalazeći skriveno i posebno u svakodnevnom, autor gradi psihološku biografiju prostora. Vrijeme i mjesto na njegovim fotografijama postaju irelevantni, dok izvornost u izričaju stvara univerzalne motive, dajući mogućnost svakom pojedincu da u njima pronađe nešto svojstveno, nešto osobno. Maks, dobrodošao u emisiju Kolibris. Hvala ti lijepo na pozivu. Ti si nam rođen u Vukovaru, mislim da si nam prvi Vukovarac. Sad neću ići u detalje da kažem koje je godište, ali možemo reći 60-ih godina. Danas, nažalost, Vukovar nekako vežemo uz patnju, tragediju, rat i iseljavanje. No kakav je bio Vukovar tvog djetinjstva? Divan. Divan barokni gradić, pravo mjesto za život i odrastanje. Bliže sam 70-ima. dobro. Isprike. Da baš ne ispadne da sam bliže 60-ima. Ja sam u stvari jako zahvalan na svome djetinjstvu koje je prošlo, za razliku od današnjeg koje gledam. Mene su morali dovlačiti kući, vikati za mnom, odrastati na dvije rijeke, imati čamac, prelaziti s njim preko na potpunu divljinu, puno šuma, puno divljači, puno riba, pecanja, kupanja, prekrasna Ada kraj Dunava na kojoj se ljeti kupalo, odlazilo, kampiralo, nešto posebno ovoga. Mislim da je to taj dio odrastanja, u stvari, taj dio odrastanja ostaje veliki utjecaj na mene i taj dio avanture je isto vezan uz fotografiju. Znači, ja moram ići van. Ja ne mogu biti unutra, ne mogu sjediti, pisati ili slikati u ateljeu. Ja moram biti van, moram biti negdje gdje se nešto događa. Obradit ćemo te tvoje opuse i inspiraciju, no moram reći da osim Vukovara vrlo ti je dragi Zagreb. U jednoj svojoj knjizi fotografija podijelio si s javnošću informaciju kako te Zagreb osvojio još 1984. godine. Pa otkrij nam čime te osvojio. Kada sam se iz vlaka Vinkovci-Zagreb iskrcao te 1984. godine, došavši ovdje na školovanje, prvo što sam ugledao, noć je bila, svjetla, velike zgrade. Jao, rekao New York. Dečko iz provincije, mlad, nezreo, željan nečega novoga. U stvari i taj odlazak u Zagreb na školovanje je bila ta želja za nekom avanturom, za nečim novim, za nekim novim doživljajem. Grad je postao premali, predosadan, svi su svakoga znali. Rekao, idemo dalje. I 1989. godine si se vratio u Zagreb. Koji je bio razlog tvog povratka? 2 razloga. 2? Dobro, koja su bila 2 razloga? Ljubav prema gradu i ljubav. Dobro, to su 2 nekako najvažnije razloga. Jesu. Tako da sam to sve spojio u ovome gradu. Tako da i dan danas živim sa svojom ljubavlju i 2 djece. Fotografijom si se počeo baviti kao dokumentarist upravo za vrijeme Domovinskog rata. Pročitala sam ja tu anegdotu, ali molim te za naše gledatelje kako i zašto baš tada? Da, to je bio čudan slučaj ovoga. Ja se nisam bavio fotografijom do rata. Današnja supruga, tadašnja djevojka, me nagovarala na fotografiranje. I kupili smo neki idioti, ja sam to fotografirao. To su bile katastrofe fotke, mutne, neoštre. Amaterizam na najjače. I za rođendan sam dobio od nje na poklon jedan mali fotografski priručnik. I ja sam tu večer to čitao i to je mene tako zaintrigiralo da sam ja sutra dan otišao u Namu, u ovome
Zoratka vam prolaz. Ne, nije bio, kako se zove, taj dio Oktogon. Tako je. Nekadašnja nama u Oktogon, sam zaboravio. I kupio praktiku MTL 50 i 50 mm objektiv. Ispucao sam jedan film, nakon par dana, nisam ga ni razvio, nakon par dana je bio poziv za dragovoljce, za proboj za Vukovar. Ja sam se otišao javiti, jer sam izgubio i konekciju sa roditeljima i sa bratom koji su bili dolje. Otišavši tamo, sve je postalo drugačije. Naravno, nikad se nisi susreo sa takvim stvarima, u daljini čuješ, u daljini to je u stvari bila blizina, to silno granatiranje, sve je to drugačije nego kako čovjek si predočuje na filmovima. I sjećam se dobro tog jutra, trebalo se ići u neku akciju ili neke su spike bile, da sad ne ulazim u to. Zapovjednik izvadi iz vrećice fotoaparat, minolta neka i neku hrpu filmova, ima li među vama fotograf, netko da zna fotografirati? I ja ni 5 ni 6 dignem ruku sa iskustvom od jednoga filma i pročitanim priručnikom 2-3 dana prije. I tako je počelo. U stvari fotografirao sam za jedinicu događanja, ali i neka događanja u akciji. U stvari bilo je tu, a uzmeš svega. I lijepih stvari, simpatičnih i onih koje ne želim ni sam gledati. Te sam negative predavao u jedinicu, to je išlo je za arhiv jedinice, to je ko zna gdje je to sad završilo, ni ne znam. Ali ja sam sebi, moram reći javno, maznuo 2 filma na kojima sam ja. Koje su dečki mene fotografirali, drži nekog psića i tako kako to vi čitate, te sličice ovoga. I to sam sačuvao, to još i dan danas imam eto, čisto kao uspomenu. I jesi li nakon tog iskustva, nakon rata nastavio fotografirati? Koji su ti bili prvi nekakvi motivi ili što su prvi? Nakon toga, nakon pada Vukovara, brat je ostao u logoru 9 mjeseci. Meni je bilo jako teško to iščekivanje, kontakti preko Crvenog križa, kako je to već bilo. Ja sam tad učio fotografirati. Mene je fotografija vukla na ulicu Zagreba. I tada sam u stvari počeo učiti o fotografiji. Kako se ponašati na ulici, kako biti neprimjetan, kako uhvatiti neke momente. Naravno da je to sve bilo tako traljavo u samim počecima, neiskusno. Nije bilo kao danas interneta pa da odeš na YouTube, ukucaš sve, vidi sve. Jasno, nije bilo ni toliko ni literature, nego si imao film, a film nije bio baš dobro. Tad je bilo, ajde, može se reći da je bilo ok, danas je to užasno skupo. Ali i tad je bio skup. Nije bilo nasumičnog snimanja, nego si morao malo razmisliti, morao si biti vješt, morao si naučiti tu vještinu snalaženja na ulici sa fotoaparatom, hvatanja nekih momenata koji su ti bliski, u kojima si nešto prepoznao, u kojima si nešto vidio. Tako da je recimo ta neka faza učenja od nekih 1 do 2 dana bila baš intenzivna u fotografiji. A što te zapravo privuklo u fotografiji, znači nakon tog iskustva gdje si se hrabro javio, evo ja ću, ja sam se javio iz straha. Dobro, sad ja tebi hoću hrabrost, a ti strah. Ali dobro, nakon tog iskustva, što te zadržalo u fotografiji? Što te privuklo da nastaviš učiti i istraživati dalje? Čaroban je to svijet. Navučete se kao na drogu. A ja sada iz ove pozicije, nakon 30 i nešto godina iskustva i fotografije, mogu reći da je fotografija u stvari jedna jako dobra psihoterapija. Pomaže. Pomaže da budeš kreativan, pomaže ti da se odmakneš od nekih stvari koje te zarobljavaju tijekom dana. To su životne stvari, problemi, ekonomske situacije ili bilo što drugo. Znači, odvedite u neki drugi svijet u kojem si ti vlasnik svega. Kreator svega i onda tu nastaju fotografije, ti se nalaziš u njima, ponosiš se njima, drage su ti, zaljubljuješ se u neke, tretiraš ih kao svoju djecu. U fotografiji, čime se točno, nakon sad ovog bogatog iskustva i svega, čime se rukovodiš? Ne znam, je li to kadar, simetrija, ravnoteža, neka tema, neka priča, trenutak? Što ti onako, kako? Doći ćemo do toga. U početku je bilo učenje, samostalno učenje. Ja nemam formalnu fotografsku naobrazbu tipa akademije ili nekog školovanja.
Pa sam morao to naučiti sve skupa sam. Služeći se knjigama koje sam po antikvarijatima, valjda sam bio najbolji kupac u svim antikvarijatima u tom vremenu, pa do te sreće da mi je susjed bio Vladimir Gudec, vjerujem da znaju ovoga mnogi tko je on, i uz njega sam naučio što znači koncept, što znači serija, što znači suvremeni pristup. On mi je pomogao da se naučim izraziti kroz fotografiju. To je u principu, smatram da je to jedan jako bitni segment. Znači, da bi mogao raditi svoju fotografiju, moram prije toga poznavati sebe. Tako da na ulici vlada instinkt za prepoznati sebe negdje. Tako bih ja to nekako pokušao, kad govorimo o uličnoj fotografiji. Nakon tog dijela ulične fotografije sam došao u taj neki konceptualni ili ti unutarnji dio. Kasnije ćemo o tome više reći ovoga. Da bih sada, reći ćemo da sam uvijek nekako išao iza sebe, da bih sada u ovoj nekom svom trećem ciklusu konačno stigao sebe. A sada, nakon tog iskustva i svega, mislim, bio si i član žirija, o tome ćemo isto kasnije reći. Što bi rekao, da li se uopće može definirati koje su odlike dobre umjetničke fotografije danas? Pa ja bih rekao da umjetnička fotografija pa ne postoji. To bi bilo kao da kažete umjetnički slikar, umjetnički pisac, umjetnički kipar. Ili si fotograf, ili si slikar, ili kipar. Za nekoga to može biti umjetnost, za nekoga ne može biti umjetnost. Sve ovisi o tome što ste u životu slušali, čitali, gledali, kako ste odrasli, što vas je izgradilo, čemu naginjete, koji su vaši ideali, što vam čini ugodu. Duhu, promatrajući neke slike. Tako da nekome zalasti sunca mogu biti vrhunska umjetnost, a meni mogu biti kič. No međutim, za nekoga moje fotografije, naročito ove sad zadnje koje radim, mogu biti preteške, premaračne, užas jedan negledljivo i to naravno ne bi išlo na zid. Tako da ja bih razvrstao, iako se mnogi vole kititi umjetnički fotograf, ja izbjegavam tu riječ za sebe. Ja uvijek za sebe volim reći ja sam fotograf. Pa sad, kako će tko odabrati? A da li možemo onda reći nekakve parametre, ne znam, dobre i loše fotografije? Jel vi uopće ulazili u to? Pa, ja sam nedavno izašao iz toga. Dobra i loša fotografija. Da, u današnje vrijeme hiperprodukcije fotografije mnogi se smatraju dobrim fotografima. I postoje, naravno, dobri fotografi, samo ja to gledam drugačije. Dobar fotograf tipa hrane, komercijalnih nekih stvari, pejsaža, arhitekture. Dakle, neke strogo definirana fotografija u kojoj može neko biti i ekspert. No, međutim, mene to više u fotografiji ne zanima. Taj dio sam prošao dok sam radio komercijalno, dok sam radio za novce, sad više to ne radim. Mene zanima tko je taj iza fotoaparata. Što mi on želi reći sa svojim slikama. Tako da za mene je dobra fotografija nešto sasvim drugo od krasnih, divnih, oštrih, tehnički savršenih prizora. A oni koji prate tvoj opus znaju da je on dominantno crno-bijele, znači baviš se crno-bijelom fotografijom. Zašto? Što te tu privuklo? Koja je magija i čar crno-bijele fotografije? Pa, recimo da je boja zavodljiva. Jako zavodljiva. A s obzirom da kako sam krenuo u fotografiju, uvijek sam tražio sadržaj. Odterećen boje mogu se više posvetiti sadržaju. Ne moram razmišljati o boji, niti moram razmišljati u odnosu boja, ploha. Isključivo crno-bijelo, dakle svijetle, tamne plohe, sjene i to je to. Dalje ne. Svo dalje, znači to nekolikovno komponiranje, s vremenom se ugradi, svo dalje razmatranje fotografije je drugačije, sadržajno. U uvodnom tekstu knjige Jaruno, koji ćemo kasnije malo detaljnije razgovarati, navodiš kako voliš taj analogni ritual, reset misli i priliku za nove fotografije. Pa ko je onda čar i analogne fotografije?
nakon 30 godina, dobro nešto malo manje, 27, isključivo analogne fotografije. Od samostalnog razvijanja, izrade fotografija, dobro, pred kraj sam već slao na izradu u Prag. Više ni moj češki majstor ne radi u Pragu fotografije, on je isto ostavio to. Teška su neka vremena, čudna, digitalna. Fotografija analognog tipa daje vrijeme da razmisliš, da ne srljaš. A ja sam uvijek rekao da je film najbolji učitelj. Jer prilično je skup. Pa se pogreške i skupo plaćaju. Nije kao na karticu istresti i naklikati se puno fotografija, istresti na kompjuter pa delete. Nema delete. Tako da, pa eto tako bi nekako rekao da je taj dio da boja, iako je boja primamljiva. Bavit ću se s njom. Bavio sam se, nešto sam se bavio u međuvremenu, čak ima i u knjizi, cijela jedna knjiga. Pa to je moje sljedeće pitanje. Pa kreni. Evo ga, hvala ti. 1997. godine realizirao si svoj prvi autorski projekt pod nazivom Noćnik. To je bio tvoj prvi, sad ćeš nam ti reći, jedini je bio tada, potvrdit ćeš nam je li i sada, projekt u boji. Pa kako je on nastao, što si u njemu zabilježio i je li jedini u boji ili nije? Evo, imam ga. Evo, odmah ću reći da sam lagao u knjizi. Nije jedini u boji. Dobro. U međuvremenu sam napravio jednu malu seriju Turistička patrola. I ne znam da li će se više ikada to dogoditi, takav spoj i količina turista u Zagrebu i u Dubrovniku, kao što sam ja učinio prije 3 godine. Kupiši ovaj digitalni fotoaparat, prije 3 godine sam prešao na digitaliju, pozdravivši se sa filmom i 2 ciklusa velika koja sam napravio, ali i to do tog ćemo doći. Prvo mi je palo na pamet, jer još uvijek sam se negdje tražio, to je, reći ćemo, intermezzo, serija ili intermezzo nečega što je meni više sociološki pristup tom nekom dijelu turizma i selfija i toga dijela. Pa sam, učeći tu digitalnu tehniku, spojio ugodno s korisnim i obavio u boji. Jednog dana ću to pretvoriti u knjigicu, prilično humora ima tu i mog nekog osobnog stava prema svom tom konzumerističkom dijelu turizma, tako da zaslužuje knjigu, ali znaš i sama kakva je situacija po pitanju dotacija, jer samostalno ići i samostalno financirati, ali i do tog ćemo doći. Hoćemo. Ono što je meni zanimljivo je da inače lutaš gradom sam, no na Noćniku... Kao mačak. Da, doslovce, sam svoj. Ali na Noćniku si išao sa svojim prijateljem Damirom Carem. Kako je došlo do te promjene, da si odlučio nekoga povesti sa sobom? Da, inače to je pravilo broj 1. Na fotografiranje isključivo sam. Smetaju me drugi. Ne mogu se koncentrirati, ne mogu ući u sebe, ne mogu ući u taj mod. Obično stavim slušalice na uši, uz glazbu se ufuram u taj neki mod i onda ima koncentracije od sat, 2, 3, kako kad, kako koja večer, kako koji dan, kakav sam ja. Sve je stvar individualnoga. No međutim, nekako se dogodilo da smo obojica u to neko vrijeme, da nas je napuštala ta neka želja za noćnim izlascima. Ja sam tad već imao i dijete jedno, i prvo Emu. Izlagano je taj dio neke mladosti kopnio, pa rekao, hajde care da mi to zabilježimo, da se malo promovamo, da vidimo što će nam grad pružiti onako voajeristički ga gledajući, nenametljivo, zujeći, ulazeći u klubove, a stvarno nema gdje, nismo se zavukli obojica. On je izdao par knjiga, inače sada skladatelj na lutnji. Malo je zapostavio i to, ali je izdao par knjiga pjesama i jednu knjigu proze. Ja sam mu naravno naslovnice rješavao. Jako je dobar za perom i umjetnička duša i veliki smo prijatelji. Tako da nam je taj dio nekako legao i to skitanje i to promatranje oko nas i međusobno razmjenjivanje tih nekih iskustava u promatranju za vrijeme mog fotografiranja, a on je naknadno to utkao u svoju poeziju i u prozu.
da je to bila jedna jako zanimljiva suradnja i knjiga ne bi bila bez njegove priče i bez njegove poezije ne bi bila to što je. Da, da. Jer je u knjizi je i zastupljena njegova proza i poezija i nekako jako fino se nadopunjuju. Da, kompletan je ovoga, kompletan dojam, baš daje taj mood. Kao što sam naziv kaže Noćnik, znamo da ti je omiljeno doba dana, noć. Apsolutno. Zašto noć? Ja kažem da energija mjeseca ima sasvim drugčiju energiju od energije sunca. Za razliku od sunca, koje je jedno rasvjetno tijelo i milion sjena, u noći je drugačije. U noći imate milion sunaca, a nema baš puno sjena. I ima tu svoju dozu avanturizma. Mirnija je, kontemplativnija je. Drugačiji su ljudi na ulici. Stvari koje ne možete vidjeti tijekom dana, vidjet ćete ih po noći. A obzirom da sam se ja potrošio puno cipela tijekom dana i manje više sve mi je poznato, a i za noć sam nekako vezan, do tome ćemo isto doći ja sam tu svoju zadnji ciklus, noć je provlačila kroz sve cikluse. U ovome prvome ciklusu je Noćnik i nastala je knjiga. U drugome ciklusu, Univerzalna sjećanja, je ništa kao Manhattan. Sada cijeli ciklus je posvećen noćnoj fotografiji, u stvari noći. Tako da... Ne možeš pobjeći. Ne mogu. Ja kažem to nije više ni bio ni moj izbor. To je jednostavno moralo tako biti. U uvodnom tekstu Noćnika spominješ da si s ovim projektom završio jedno osobno, ali i fotografsko poglavlje nakon kojeg nisi fotografirao punih 8 godina. Pa sad ako možda nije previše osobno, jel nam možeš reći kako to fotografsko poglavlje si završio i kako je došlo do tako duge pauze? Da, završio sam komercijalnu fotografiju. Za vrijeme 5-6 godina koliko sam komercijalno radio kao fotograf i fotografirao, ništa nisam napravio za sebe. Samo za novac. Čista ekonomija. Noćnik je bio taj neki izlaz 97. 98. Taj neki izlaz iz toga dijela i nisam više nikada poželio raditi komercijalno, niti sam više imao snage za klijente i vjerujem da znaš kako to sve funkcionira. Tad je još bilo dobro, danas je užasno. Koliko čujem od mojih kolega koji i dalje rade komercijalno. Tako da nakon Noćnika ja više nisam znao što ću fotografirati. Tu su bila djeca, trebalo se pobrinuti egzistenciju, promijenio sam neke poslove pokušao si stvoriti kako već treba stan, obitelj, posvetiti se djeci s njima na izlete. Mi nismo išli na shopping centre, nego smo išli bauljali po Medvednici, po Samoborskom. Da, i okolo šatorovali na Lokvarskom jezeru i po Risnjaku hodali. Tako da i dalje sam se ja bio u fotografiji čitajući, gledajući, ali ja sam bio prazan, nisam imao šta reći, što bi me privuklo da bi fotografirao. Ali sam se držao, kako se kaže, na stand-by-u, uključen, lagano struju. Punjenje, da, podgrijan, da se ne ohladim totalno. Obiteljske fotografije, klasika. Da. No dobro, nakon tog punjenja i te jedne velike pauze, 2012. si završio ciklus Univerzalna sjećanja koje si već i spomenuo. O čemu govori taj ciklus? Točno. U toj pauzi od tih 7-8 godina je u meni, baratajući tim obiteljskim fotografijama, dakle snimajući svoju djecu, ja sam sve više patio za svojim fotografijama koje su izgorile u Vukovaru. I to je već postalo toliko teško u meni i tjeskobno da sam ja na neki način morao rekreirati svoja sjećanja kroz taj ciklus. Te fotografije nemaju, gledajući, nemaju nekakvu točku koja bi spajala ono što sam izgubila, ono su isto obiteljske fotografije, crno-bijele. No, međutim, u meni na neki moj način imaju. I kroz njih ja mogu rekreirati i svoje djetinjstvo i svoja neka sjećanja i u stvari ja sam cijeli grad i svoju mladost prenio u te fotografije.
A zašto sam ih nazvao univerzalna sjećanja? Tijekom rada i pokazivanja na društvenim mrežama, mnogi su mi rekli to me podsjeća na ovo, to me podsjeća na ovo, to me podsjeća na ovo. I svi su našli neka svoja sjećanja kroz te fotografije, pa su jednostavno ta sjećanja, ja sam rekao, neka budu univerzalna. Da ne pripadaju samo meni, neka pripadaju i nekome drugome. Kogod može nešto pronaći u sebe. Odličan naziv. Pa da. Da. I napravio si i 2013. godine projekt Jarun koji je nastao u ljetu 2012. godine. Ne živimo u istom kvartu, ali recimo da je Jarun na pola puta i tebi i meni, znači u blizini. I 2013. godine je Jarun dobio svoje tiskano izdanje u forme knjige koju ovdje imamo, a odličan mi je uvodni tekst koji započinješ riječima koje moram citirati. Počelo je još jedno dugo toplo ljeto u državi koja se poput utopljenika koprca u beznađu i depresiji moralne, ekonomske i društvene krize. Lijepa zemlja, bogate povijesti, ali ozbiljno nagrižena lošom politikom, korupcijom i ljudskom pohlepom. To je bilo 2013. godine. Sad mislim da smo zapravo u istom stanju. Kako ja to znam reći? Ako ne i gorem. Da. Što misliš, zašto nam je to tako... Nemam odgovor na to pitanje. No. Nemam odgovor na to pitanje, ali imam fotoaparat. Da. Što Jarun govori nama? Jarun me je zatekao u tom nekome dijelu kada sam i ekonomski bio u lošem stanju i to je prva godina da ja nisam išao na more sa obitelji. Dobro, djeca su već bila velika, onako malo tu je već bio onaj dio odrastanja, tineđerstva, njima se više da, ne da, bi, ne bi. A umeđu vremenu i ta neka depresija, to okruženje, loše okruženje i političko i ekonomsko i tu su bili oni famozni, jako malo posla, teško je bilo naći posao ovoga, prijetnje otkazima. Znaš i sama kako. Da. I našavši se u tome nekome dijelu, mene u stvari to ljeto i ta knjiga i ta serija me izvukla jer neka čudna energija mi je ušla u mene i ja sam odlučio od tog ljeta napraviti dakle utkati u njega ona iskustva i one emocije i onaj osjećaj koji sam imao za vrijeme ljetovanja na Dunavu, na Adi. Dakle, taj neki šarm ljeta na rijeci. Mislim da sam uspio, ovo je ljeto na jezeru, neki ga zovu barom, ja ga ću uvijek zvati jezerom. Tako da vjerujem da sam uspio u toj knjizi i tu svoju neku energiju i tu neku toplinu. U stvari to je jedna vrlo topla knjiga, za razliku od ovih današnjih serija ovoga što radimo. Ovo je možda i neka najtoplija, najljudskija, reći ćemo. Ja sam je pomno prolistala i mogu potvrditi da je baš ima neku dozu ima optimizma u sebi. Ima. I malo mi je, rekla bih, retro, ne u smislu stila, nego baš te nekakve topline i te atmosfere koje su, ne bi rekla da je 2013. Da, zato što su se ljudi prije su se više družili, više su se voljeli. I čini mi se da su iskreni bili, uvijek je bilo lažova, lopova, bandita, bez daljnjega. Ali ja kao osvjedočeni i prekaljeni nostalgičar imam neki osjećaj da je to kao da su ljudi prije bili bolji. Možda pritisnuti ekonomijom, svim tim vijestima, mas medijima, možda se gube. Da, nažalost. Da. A nakon toga je uslijedila druga velika fotografska pauza od 2014. do 2018. Mislim, te pauze se periodično događaju kod tebe. Koji je sad bio razlog sljedećoj pauzi? To su pauze kad ne znam šta ću samim sobom. Ne mogu se naći, nije to stvar više ideje. Ja ne mogu fotografirati po ideji. Ili recimo da ponavljam stvari koje sam već napravio. Na neki način se moram pronaći da vidim što sam, tko sam ja, a i valjda ide paralelno sa sazrijevanjem. Kažu da muškarci sa 50. godinom su konačno postali zreli. Aha, dobro. To si ti rekao, ne moram ja. Da, i ja mogu reći da ima tu istine. Tako da u toj nekoj 50. sam krenuo duboko u noć. Dakle, sve ono što se provlačilo, i prva knjiga, i ništa kao Manhattan u ciklusu univerzalna sjećanja,
Svi su oni imali neke dodirne točke, neke, kao da su me vodili ka tom trećem ciklusu u kojem ja kažem da sam u ova prijašnja 2 trčao za sobom, a sad sam se konačno stigao i mogu napraviti i radim na tome da sam aktualan u trenucima koji se događaju. Dakle, ono što doživljavam sada u sebi, to istovremeno prenosim i u sliku. Tu su neki rebusi u fotografijama koji na svoj određeni način, ja volim sakriti što sam htio reći tom fotografijom i ne volim o tome pričati, pa tko vidi, vidi, tko ne vidi, ne vidi, do nekih distopijskih motiva kako nam je i okružje, pa vidimo i sami kako je prilično nije neka optimistična slika svijeta unatoč ovoj covidu i stvarima koje se događaju oko nas, pa do nekog mog odnosa i prema ženama i prema svojoj osobnoj seksualnosti i njihove seksualnosti i onda sad tu konačno sam stigao sebe, pa se mogu i sam preispitati u svemu tome i pronaći se. Prije nego što se posvetimo tvojoj posljednjoj knjizi fotografije, komentirala bi da je baš to dobro možda da uzimaš pauzu, odnosno da poručimo i drugim umjetnicima, jer nekad imam osjećaj, pogotovo u današnjem vremenu, da se forsiraju, da stalno mora nešto i to treba nekad stati, promisliti, jer mislim da onda rade kontraefekti ako stalno stvaraju, ako to nema značenja, smisla, ničega onako. Da. Pa ti se sjećaš da sam trebao i prije doći k tebi ovoga. Sjećaš se kad sam te rekao pustimo još malo dok budem spreman. Mislim da je taj dio važan. Ja imam sreću pa ne radim fotografski posao, niti živim od fotografije. I mogu si priuštiti da budem ono što jesam. Ne moram se priklanjati tržištu, ne moram se priklanjati publici sa svojom fotografijom. Svoj krug zarađujem na sasvim drugačiji način i ne oduzima mi puno vremena, što mi je najvažnije da bih mogao fotografirati. Ja sebe i dalje smatram fotografom bez obzira. Ovo je frižider, stan, režije, kako to već mora biti. Svi mi živimo i moramo to platiti. Moramo živjeti. No, međutim, ja ću uvijek ću ostati i biti fotograf. I tražio sam nešto što bi mi dalo dovoljno vremena da se mogu posvetiti fotografiji, jer ja sam s fotografijom se ustajem i sa fotografijom liježem. Tako da smatram da taj dio, govorili smo oko pauze, da nije loš, a naravno nije loš ako je netko u poziciji da može zaraditi na neki drugačiji način. No, međutim, mnogi umjetnici nisu u poziciji da mogu zaraditi na drugačiji način i oni moraju raditi. Tako da to je stvar jedna nezahvalna zadaća. Ja sam tako odlučio i vis-a-vis fotografije, tako sam odlučio živjeti i tako mi trenutno odgovara. Iako sam mogao i uzeti si status slobodnog umjetnika i biti isključivo posvećen, ali sa fotografijom kakvom ja radim, ona nije komercijalna, sumnjam da bih mogao preživjeti. Jako teško. Kao i mnogi umjetnici, bez obzira na medij kojim se izražavaju, teško mogu preživjeti u današnje vrijeme. A na ovim prostorima nemoguće. No, posvetimo se onda tvojoj posljednjoj knjizi, Fotografija, Urbani trenuci, imamo je ovdje, izdana je 2017. godine. Sad, u njoj si objavio i crtice iz svog djetinjstva, to jest povijest svojih prvih fotografskih koraka o kojima smo pričali, ali i prvog fotografskog zadatka u ratu. Rekao si da su Urbani trenuci tvoja osobna slika, to jest kronika Zagreba u razdoblju od 1991. do 2013. godine, a ono što je meni posebno zanimljivo je da si umjesto predgovora odabrao nekoliko vrlo snažnih i simboličkih fotografija Vukovara. Da, u stvari ta knjiga je trebala biti prva. Ali ja sam kronološki išao obratno. Jarun, Noćnik, Urbani trenuci. Taj dio od 1991. do 1992. sam počeo 1993. fotografirati Zagreb, pa do 2000, već sam zaboravio, sve te godine ovoga. Da. Pa dok nisam završio, ima tu nešto i svježih fotografija, pretežito su stare i to je sa više raznih aparata, ja više ne znam s kojim sam aparatom snimio koju fotografiju. Ta privlačnost grada i traganje za nekim fotografijama koje možda nisu snimljene ili način na koji ja vidim i doživljavam ovaj grad
ja sam nekako pokušao sklopiti u toj jednoj knjizi. To je stvari, ta knjiga je najveća posveta gradu, iako su sve tri. Ja kažem, te 3 knjige su moja posveta Zagrebu. Dao mi je školovanje, dao mi je dom, prihvatio me, red je da mu se odužim, da mu vratim. I ja i on smo sad jako dobri frendovi. Ja mislim da je to doživotno prijateljstvo. Apsolutno. Da. Sad, listajući tu knjigu, bilježiš sve nekakve slučajnosti, ljude, životinje, onako. Ne može se reći, na primjer, za tebe da si fotograf koji, ne znam, se fokusirao na arhitekturu ili samo na portrete ili nešto. Što bi ti rekao, koja je nit poveznica koja nekako objedinjuje taj tvoj ciklus? Osim, recimo, što je Zagreb. Čime si se rukovodio? Emocijama. Kratko i jasno. Najviše emocijama. Vodio me instinkt, a vodio me instinkt tamo gdje mogu osjetiti emocije. Nisam pazio da to bude stilski. Dakle, tematski i stilski da bude. Stilski u principu je, crno-bijelo je, moji kadrovi su prilično jasni, pogotovo sad po zadnje, ta neka centralna kompozicija kod mene koji sam valjda prihvatio tako, a za to je krivo ovaj format u univerzalnim sjećanjima. Tako da, za mene emocija. Emocija je glavni pokretač. Ako ja nešto osjetim tu, ako me nešto može dirnuti, ja to moram fotografirati. Ja to moram uzeti tu emociju. Dobro, zanimljivo. Sad, kad smo obradili tvoje 3 knjige, moramo se malo posvetiti i fotografskom kolektivu Kadar 36. Kada je osnovan, ko su njegovi članovi i koje su, recimo, matične funkcije ili djelovanje kolektiva? 2010. ja i gospodin Stanko Abadžić, mislim da mnogi znaju za njega, moj jako veliki prijatelj, smo odlučili osnovati udrugu. Okupiti ljude koji ne pripadaju nekom dijelu pune afirmacije kao fotografi i kao autori. Reći ćemo kvalitetni autori, vrhunski autori, ali na marginama odbačeni od akademski obrazovanih, iako imamo i akademaca u udruzi. I odlučili smo Kadar 36 da damo ime iz razloga što je taj 36. kadar na 35 mm filmu, to je posljednji kadar, je kada dođete blizu njega toliko postane oprezni i pažljivi da snimite dobru fotografiju, jer izgubljeno vrijeme, ako ste u nekom movingu, ako ste u nekom streetu, ili izgubljeno vrijeme između promjene filma u kameri. Ispočetka smo, kao i sve udruge, lutali u nekim željama za izlaganjem, za edukacijama, za ovim, za onim, no međutim sve nas je to napustilo, sve je to postalo besmisleno, odlučili smo se prijeći na knjige. Isključivo fotoknjige i gledajući danas, medij fotografije je evoluirao. Ispočetka je on naginjao i pokušao kopirati slikare. No, međutim, nikad fotografija ne može biti slika, niti fotograf može biti slikar. To je nešto nebo i zemlja. Fotografija je nalazila svoj put. Od novina do izložbi, galerija i danas se naravno prodaje, trži, kolekcionari kupuju. Iako sve manje, u današnje vrijeme se regrutiraju novi kolekcionari i sve ih je više. Na tržištu fotografije govorimo o toj autorskoj fotografiji, nećemo reći umjetnička, autorskoj fotografiji. Dobre. Dakle, fotografiju u kojoj autor nešto želi reći na svoj način i regrutiraju se u smislu kolekcionara fotoknjiga. Tako da fotografija je pronašla svoje mjesto u knjizi. Ona ima svoju specifičnu naraciju ovoga. Niti je film, niti je slika, nego nešto između. Živimo u vizualnom vremenu kada na Face trpamo gomile slika. Ljudi više ne žele čitati, sve ih je manje koji čitaju. Tako da fotografija se ugnjezdila u knjizi da je se može čitati, ali nije lako čitati fotografiju. Za to treba novo školovanje.
Nekad je trebalo savladati abecedu, sad treba savladati abecedu fotografije da bi se mogao razumjeti pisac koji je napravio tu knjigu, govorimo o vizualni pisac dakle fotograf koji je sebe ostavio u toj knjizi na način da je svoju seriju ili ono što je želio pričati o sebi ili o svijetu koji doživljava uobličio u zasebno umjetničko djelo ili ti knjigu. Spomenuo si da ste sa udrugom pokušavali naravno u početku i ta izlaganja i edukacije. Imali smo veliku izložbu u Remetincu, galerija, podsjetim. Vladimir Bužančić. Tako je, galerija Vladimir Bužančić, starim Sonja. U redu je, to sam da uskočim. Jako posjećena bila, produžen je termin, bila je dobro medijski popraćena. Na pola ure kulture smo imali isto svojih 5 minuta slave da objasnimo, da pokažemo, da se predstavimo. I to je ostalo u jako ugodnom sjećanju i nakon toga više nismo izlagali, ali sama udruga se brine o tome da autori koji žele izdati knjigu da predamo na Ministarstvo kulture, na Grad Zagreb, na gdje god možemo predati, da pokušamo izvući financije kako bismo financirali knjigu i ostavili neku trajnu vrijednost u hrvatskoj kulturi, ne samo grada, nego i šire. Tako da mi se bavimo isključivo knjigama. Teško je sa produkcijom i sa svim tim stvarima, pogotovo sa tržištem. Ali eto, ako ništa drugo, Nacionalna sveučilišna knjižnica ima od kadra sve primjerke. Danas, sutra novi đaci moći će možda nešto i vidjeti drugo. Pa kakva je situacija sa time čime se bavite? Znači izdavaštvom, je li ima podrške, je li ima financija, kakvi su uopće uvjeti i mogućnosti? Recimo, knjiga Jarun je izdana u 500 primjeraka. Sve je otišlo. Ne odmah, naravno, ali sve je otišlo. Noćniku 300, tu je pri kraju. Svega par autorskih primjeraka imam i to baš ako me neko iz inozemstva zatraži, onda ajde. Urbani trenuci možda još imaju na 30-40 knjiga i to je to. Ali tiraž se smanjuje. Ja recimo mogu od sebe odbaciti nekih 100-tinjak primjeraka, dakle prodati to, ali to je ništa, to je jako malo. No međutim, nije sve u novcu. Fotografska knjiga je najbolji ambasador jednog fotografa u cijelome svijetu. Ja sam imao tu sreću da preko jednog slovenskog prijatelja koji se bavi izdavaštvom, The Angry Bet, ja mislim da se zove, tako je, to se zove njegova knjiga Jarun i Noćnik su mi završili u Njujorškoj nacionalnoj knjižnici jer su bili tamo predstavljeni u sklopu Balkana ili zemlji bivše Jugoslavije. On se potrudio da tamo ode, da predstavi, da pokupi knjige od svih mogućih koji su se drznuli uopće izdati nešto. Amerikanci su to prihvatili, tamo je pohranjeno i tamo stoji, što je meni na čast ali mi smo mala zemlja, nas nigdje nema. Kad neko kaže Hrvatska, a pogotovo hrvatska fotografija, šta je to? Gdje smo mi? To ne postoji. Mi ne postojimo. Kao zemlja u kojoj je fotografija, mi jednostavno ne postojimo. Česi da. Oni su dali strahovite autore i Česi gaje svoju fotografiju, Amerikanci također, no međutim, fotografija nije umjetnost. Baš na tragu toga, na primjer, dosta često u razgovoru sa fotografima istakne se tema pa nemamo muzej fotografije, pa nemamo ni neke galerije koje bi bile usko specijalizirane, znači sve ostaje na tim nekakvim udrugama ili nešto. Smatraš li da imamo dovoljno kvalitetnih fotografa i povijest fotografije da bi trebali imati tako nešto? Itekako. Itekako imamo i dovoljno dobrih fotografa i dovoljno dobro veliku povijest fotografije i dovoljno autora koji su u samome rangu svjetske fotografije da bismo mogli napraviti, pa ajde ne moramo baš muzej fotografije, ali možemo napraviti jedan veliki odjel u sklopu nekoga muzeja ili muzeja suvremene umjetnosti, da nije strogo koncentriran samo na suvremene autore, nego da. Ali to nije moj posao, to je posao ovih. Moj posao je da ja radim i stvaram. Što će biti od toga? Ha, Bože moj, ja to ne znam.
O izlagačkom iskustvu i kako se realiziraju izložbe u Hrvatskom već dosta znamo, rekli su nam dosta i naši gosti, no ajmo tu usporediti, ti si sudjelovao na jednoj izložbi u Tel Avivu. Kako je to bilo iskustvo i po čemu se sve razlikovalo? Za mene je to bilo ugodno iskustvo, jer prije svega izlažući ovdje, to su veliki troškovi. To su užasni troškovi, svi su plaćeni osim glavne zvijezde. Da. Glavna zvijezda treba izraditi fotografije, to košta. Glavna zvijezda sve to treba donijeti, opremiti, složiti, napraviti, biti na otvorenju, svjetla reflektora se pale, malo se plješće. Pojede se nešto, za to se uvijek ima novac. Tako je, to mora biti. Svjetla reflektora se gase i to je to. Svi sretni i zadovoljni, ali autor osim što se pokazao, jer nijedno umjetničko djelo nije završeno ukoliko nije pokazano, to je neka uzrečica Coca-Cola u tim krugovima, autor odlazi pa ispražnjenog novčanika. Ima tu satisfakciju da se pokazao publici i s te strane mu je naravno drago, ali s druge strane možeš izraziti 1, 2, 3 takve izložbe i onda dalje više ne ide. Onda dalje se u čovjeku buni i budi protest i kaže čemu? Zašto? Tako da ja sam već nakon par izložbi ovoga imao tu sreću pa su mi troškovi pokriveni i ajde već sam nekako djelomično i priznati u tom nekom dijelu pa je bilo puno lakše. I za razliku recimo od Zagrebačkog, neke druge institucije su puno fleksibilnije i puno bolje surađuju nego ovaj dio zagrebački. Ne znam zašto, ali neću na nikoga bacati kamen. Opet kažem, nije to moj dio posla. A što se tiče Izraelaca, u Erec muzeumu u Tel Avivu, da, jesena sam imao izložbu, sudjelovao sam u stvari ne ja, nego sam sudjelovao na skupnoj izložbi mediteranskih zemalja. Ja sam imao mailom poziv od kustosa Erec muzeja koji me je pronašao slučajno ili ne slučajno, ko će ga znati pogledajući moje web stranice. I taj dio Mediteranea iz univerzalnih sjećanja mu je strahovito legao i nije mogao bez toga i predložio mi je suradnju da sudjelujem kao hrvatski autor ovoga na toj velikoj izložbi, a izložba je koliko sam poslije imao pres materijal. Nisam ni stavljao na Face, nisam se htio ni hvaliti time. To se plesalo, to su gradonačelnici, predsjednici, to je čudo jedno tamo. I najbolja stvar, ja sam dobio artist fee. Dakle, moje sudjelovanje je bilo plaćeno. I to je bila jedna pristojna hrvatska plaća. Pristojna, ne prosječna, pristojna hrvatska plaća. S time da ja sam slao digitalne materijale, oni su tiskali, opremali. Nakon toga ide video kako se to uništava. Sve ugovorno, ma nešto nevjerojatno. Ja sam ostao začuđen. Profesionalni odnos prema autoru. Sve na izvolite. Boga mi, evo, dokaz da to postoji. Postoji. Doslovce, jer nama tu u Hrvatskoj je to doslovno nadrealno. Da, tako ne, science fiction. Svaka čast da postoje, da možemo nečemu težiti. A naših 50 minuta je proteklo, pobjeglo. Već. Eto vidiš, ne bi ljudi vjerovali. Ali na kraju ja te želim pitati, s obzirom na sve te uvjete o kojima smo govorili, izazove i sve, što te i dalje drži da i dalje ta fotografija bude prva ljubav, da ne odustaješ unatoč svim tim preprekama, nemogućnostima i sve? Koji je razlog? Pa ja bih rekao da je to moja druga supruga. Ljubavnica. Na koju se prva neće ljutiti, naravno. Nikako. Mislim, nema konkurencije. Nikako. Ne mogu bez nje. Hvala ti, Maks. Hvala ti puno što si došao, što si donio svoje ove radove i ovako lijepo prezentirao svoj fotografski svijet koji ćemo mi naravno i vizualima još popratiti na našim društvenim kanalima. Hvala tebi, Sanja.
Dragi gledatelji, hvala vam puno što ste i danas bili s nama. Svakako nas lajkajte na našoj Facebook stranici, zapratite nas na našem Instagram profilu. Obavezno se pretplatite na naš YouTube kanal gdje svake srijede u 20 sati možete gledati premijere nove emisije Kolibris. Ako upravo sada nas gledate na premijeri, ostavite i like ispod videa ako vam se sviđa naš današnji gost i tema o kojima smo pričali. I ako imate bilo kakvih pitanja ili želite dodatne informacije o našem gostu ili emisiji, slobodno nam možete poslati i e-mail. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se ponovno za 7 dana.